Dobar dan svima, hvala što ste došli na preskonferenciju progresivne opozicije. Na ovoj preskonferenciji želimo upozoriti da je prošli tjedan u proceduru upućeno javno savjetovanje, odnosno u javnu raspravu upućeno znači promjene Ustava. Znamo da je HDZ krenuo u promjene Ustava, ali bez našeg zahtjeva, zahtjeva progresivne opozicije, da se u Ustav vrati pravo žene na pobačaj. Podsjetimo se, znači pravo žene na pobačaj bilo je utkano u Ustavu 1974. godine. U nacrtu Ustava Hrvatskog 1990. godine je navodno bilo upisano, no nažalost izbačeno je iz tog nacrta po nalogu Kaptola najvjerojatnije. Znači ono što je nama cilj da vratimo pobačaj u Ustav, kako bismo zaštitili ovo temeljno pravo koje je ugroženo velikim brojem prizivača savjesti, ali i globalnim trendovima koje sad pratimo i gdje uistinu je potrebno da obranimo pravo žene na izbor, a vidimo te tendencije i znači u Poljskoj i u SAD-u. Kod nas uistinu, ukoliko uspijemo s ovom inicijativom, pokušali bismo i sigurna sam da bismo i uspjeli zaštititi to pravo svake žene. Ono što je nama sad najvažnija stvar je da upozorimo da ćemo sa svih naših kanala podijeliti obrazac u koji se znači može upisati izmjene i obrazložiti izmjene Ustava, a mi pozivamo da te izmjene obrazlože svi u našu, znači, u našu korist, odnosno i korist naše inicijative, znači da se u taj obrazac upiše pravo žene na pobačaj. Ono što je važno još napomenuti da je to javna rasprava otvorena do 20. listopada ove godine i da do tada treba uistinu što veći broj tih primjedbi kako bismo i pokazali ono što svi znamo, a to je da je velika većina u Hrvatskoj za pravo žene na izbor. Ovime ćemo i poslati poruku HDZ-u gdje je velika većina njihovih birača također za pravo na izbor, da je pogreška da to nisu uvrstili u same izmjene Ustava, zbog čega možda i te izmjene neće niti proći. Ono što još samo želim reći, pitaju nas znači za referendum, kada će krenuti referendum, inicijativa smatra da je izuzetno važno da se krene kroz saborsku proceduru i da saborsku proceduru treba iscrpiti, zato da bismo uistinu tim kanalima također, odnosno tom formalnom procedurom pokušali ono što je svima jasno da je potrebno napraviti, samo HDZ-u očito nije, da se vrati to pravo u Ustav. Nakon toga, naravno, idemo i na sve druge opcije. Evo, to bi toliko bio od mene. Sad pozivam druge kolege. Hvala kolegici Peović. Ono što je, nažalost, jedna činjenica koju smo kroz povijest često svjedočili je da kada živimo u vremenima krize, onda ljudska prava često budu prva na udaru. Mi to u Hrvatskoj dopustiti nećemo. A pravo žene na izbor, pravo žene da samostalno i slobodno, bez upliva bilo koga drugoga odlučuje o svojem tijelu, je ljudsko pravo. I mi ćemo se za to pravo boriti. Mi ćemo se boriti da ako već to pravo ne može biti uklesano u kamen, onda bude uklesano tamo gdje je u našem pravnom i političkom poretku najbliže kamenu. A to je da bude upisano u Ustav Republike Hrvatske. U Ustav Republike Hrvatske mora biti upisano da žene ove zemlje imaju pravo samostalno i slobodno odlučivati o svojem tijelu. Da za njih ne odlučuju drugi. Bilo država, bilo crkva, bilo itko treći. I to je poruka koju želimo poslati. Prošlog je tjedna otvoreno savjetovanje sa zainteresiranom javnošću koje bi trebalo govoriti o promjenama Ustava. Mi pozivamo sve građanke i građane ove zemlje da se uključe, da pokažu ono što je svima, osim vladajućima, jasno. A to je da ogromna većina naših sugrađanki i sugrađana želi da se ovo pravo, ovo ljudsko pravo, ovo žensko pravo osigura na način da bude upisano u Ustav. Pozivamo sve da se uključe u savjetovanje. Savjetovanje traje do 20. listopada. Mi ćemo putem naših mreža, putem naših kanala omogućiti ljudima, olakšati ljudima da se uključe u savjetovanje. Savjetovanje je moguće preko saborskih stranica, ali ono što je najvažnije, pokažite da vam je stalo. Pokažite što je bitno.
pokažite iza čega Hrvatska stoji. Hvala, Romana. Socijaldemokrati podržavaju pravo žene za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece. Iako smatramo da je to pravo regulirano duhom Ustava, mi podržavamo inicijativu koju je pokrenula naša kolegica Katarina Peović, a iza koje stoji, kao što vidite, cijela progresivna oporba. Jer ne želimo dovesti u pitanje da tumačenje Ustavom zagarantiranih ljudskih prava ovisi o ideološkom predznaku nositelja vlasti. Iznad svega, odgovornost je vlade da građanima Republike Hrvatske osigura ostvarenje njihovih zajamčenih prava, a pravo na prekid trudnoće upravo je takvo pravo. Stoga pozivamo vladu da ispoštuje rješenje Ustavnog suda i predloži novi zakon koji će uz pitanje prekida trudnoće regulirati i pitanja priziva savjesti. U sredu je Međunarodni dan sigurnog pobačaja. Socijaldemokrati se pitaju hoće li konačno naša vlada svojim građankama omogućiti siguran i dostupan pobačaj. Jer danas, nažalost, znamo da žene u Hrvatskoj, da im nije omogućen dostupan, da im nije dostupan prekid trudnoće njihov zahtjev, stoga to svoje pravo moraju ostvarivati u drugim državama, a to je isključivo odgovornost same vlade. Dobar dan svima. Dakle, jasno je da i zeleno-lijevi blok stoji uz ovu inicijativu. Kao što je istaknula kolegica Romana, dakle, u srijedu je dan sigurnog pobačaja koji se inače i nije osobito glasno obilježavao u Hrvatskoj, ali mislim da nas je prošla godina sa javnim slučajevima koji su potresli sveukupnu javnost, sa svjedočanstvima žena, recimo iz KBC-a Osijek, podsjetila na to da zaista pobačaj na zahtjev u Hrvatskoj u mnogim slučajevima nije niti dostupan, a kamoli siguran. I da ono što vlada daje kao argument zašto ne bi prihvatili naš zahtjev da se promjene unesu u Ustav, jer kao zakon to već garantira, da je to zapravo mrtvo slovo na papiru. Naš zahtjev da se pravo na izbor unese u Ustav, i ne samo pravo na izbor, nego i obaveza države da to pravo na zdravstvenu zaštitu osigura svakoj svojoj građanki, je zapravo garancija da bez obzira na to tko je na vlasti, bez obzira na to tko će možda dobiti izbore, bez obzira na sve moguće buduće potrese u budućnosti, hrvatske građanke će moći ostvariti svoje ljudsko pravo. Hvala vam puno. Dobar dan svima. Dakle, mi u Hrvatskoj danas imamo puzajuću, ali vrlo djelotvornu radikalizaciju našeg društva. Danas je već bilo puno riječi ovdje o pitanju priziva savjesti. Otkud odjednom toliki porast priziva savjesti kod naših liječnika? I to kod ljudi koji su se odlučili studirati ginekologiju, i to kod ljudi kojima je država platila milijune za njihove specijalizacije, da bi oni u ovom trenutku odlučili ne raditi svoj posao. Možda to ima neke veze s tim da u ovom trenutku u Hrvatskoj 90% ravnatelja bolnica su HDZ-ovci. Dakle, 90% ravnatelja u bolnicama danas je HDZ. Pa ako vi želite u bolnici napredovati, postati šefom odjela, postati šefom službi, ići na dalja školovanja, možda inozemstvo, na specijalizacije itd., bilo bi dobro da se budete dobri s ravnateljom, dakle s HDZ-om. A to podrazumijeva da bi bilo dobro da date jasnu poruku da se pozovete na priziv savjesti i da time slijedite politike HDZ-a. Dakle, o tome se ovdje radi. Naravno, sa jasnom uputom da taj posao možete odraditi u privatnim klinikama, to skupo platiti, gdje nema priziva savjesti, kao što znamo, i kod mnogo tih liječnika koji se u bolnicama na priziv savjesti pozivaju. Dakle, s jedne strane pitanje priziva savjesti, ali kada govorim o radikalizaciji našeg društva, vi vidite da uz tu kontinuiranu, dakle, tendenciju otvaranja tih tema ograničavanja ili čak zabrane prava na pobačaj, od tih istih ljudi vi imate kontinuirano protivljenje i kontracepciji i kontinuirano protivljenje uvođenju zdravstvenog i spolnog odgoja u naše škole. Dakle, to je sve jedna radikalizacija, jedno usmjeravanje i društva i žena u jednom smjeru u kojem mi ne želimo da Hrvatska ide. Dakle, prava žena u Hrvatskoj u ovom trenutku idu unatrag.
To nije dobro, mi to moramo zaustaviti i zbog toga je ova inicijativa iznimno važna. Vi ne znate kako će se sutra ili već danas formirati većinu u Saboru i ko može izmijeniti taj zakon, dakle u vrlo jednostavnoj proceduri i onemogućiti dakle pravo za koje su se žene davno izborile. I zbog toga to mora postati ustavna kategorija, zbog toga to mora ući u Ustav, zbog toga molimo sve da se uključe u ovo savjetovanje i zbog toga ćemo poduzeti, naravno, ukoliko to se ne realizira na ovaj način, i na druge korake kao što su, na primjer, referendum. Još jedan put lijepi pozdrav, dobar dan. Nekako u životu kad mislite da je sve riješeno i da neke stvari ne treba ponovo i ponovo vraćati na scenu, onda vas stvarnost demantira. Procesi koji se dešavaju u Americi, jučer su se dešavali u Americi, danas u Europi, a vjerujte mi, sutra će biti u Hrvatskoj. Jednako tako procesi koje vidimo da su se dešavaju u Poljskoj i Mađarskoj. I stoga pozivamo zaista sve da se uključe i da daju svoje primjedbe vezano uz ustavne promjene. Jer pravo žene na izbor mora biti ustavna kategorija, jer je to ljudsko pravo, jer je to pravo svih nas. Jednako tako, tu postoji još jedna stvar koju ne smijemo zaboraviti, a to je odgovornost države. Država iz toga pokušava svoju odgovornost smanjiti, odnosno pokušava reći da je nema, a ima je. Dakle, mi smo imali zakon koji je bio vrlo revolucionaran u odnosu na neke druge zakone u Europi, kad su u nekim drugim zemljama Europe to bile misaone imenice. I gdje smo došli? Došli smo do danas, kada znamo da vjetrovi koji pušu iz Amerike pušu u našem okruženju i pušu u Hrvatskoj. Došli smo do danas kada moramo zaista svim snagom, svim energijom, svi oni koji to misle, a to misle otprilike 75% naših sugrađana, da pravo žene na izbor je ustavno pravo. Ali to pravo treba osigurati država. Pa ću ja za kraj ove presice ne samo pozvati sve naše sugrađane i sugrađanke da se aktiviraju, da daju primjedbe, da pokažemo svi zajedno o čemu je riječ, ali ću jednako tako iskoristiti ovu presicu da pitam premijera Plenkovića. Premijeru Plenkoviću, da li vas vaši ministri slušaju? Na zadnjem aktualnom prijepodnevu pitala sam premijera Plenkovića koliko liječnika u Hrvatskoj ima, dakle ginekologa i anestezijologa se poziva na priziv savjesti. On se okrenuo ministru Berošu i rekao mu je, ja o tome ne znam ništa, ali ministar Beroš će vam odgovoriti. Do danas nije problem što ministar Beroš i premijer Plenković nije odgovorio meni. Problem je što on mora to odgovoriti građankima i građanima Republike Hrvatske. Pa je i moje pitanje, da li ministar Beroš uopće sluša svog premijera Plenkovića u svom obnašanju svoje dužnosti. Hvala vam lijepo što ste došli za jedna servisna informacija. Mi ćemo odgovarati u ovom sastavu na pitanja ako imate vezano uz ovo, ali ako imate nešto izvan toga, onda ćemo za ono uz kog je pitanje vezano ostati i odgovoriti, jer želimo zaista naglasiti i dati značaj. Ustavna kategorija je pravo žene na izbor. Hvala.